Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošlica na početku još jedne emisije na dnevnoj bazi. Danas ćemo govoriti prigodno o blagdanu Sveta Tri Kralja, a naš gost je čilipski župnik Don Josip Barišić. Don Josipe, hvaljen Isus i Marija, dobro nam došli. Bazda budi, hvala vam na pozivu, drago mi da smo zajedno. Evo, mi smo se malo našalili prije snimanja kako je trebalo vama kao Tri Kralja dok dođete do nas. Točno. Dakle, ja dolazim u grad samo službeno, samo s poslom i uvijek u trci, pa tako da pojedine lokalitete ne poznam i onda pa sam rekao, ako ikad budem dolazio drugi put, neće biti problem kad sam sad otkrio to. Pa dok sam išao, baš sam razmišljao o tome kako su oni tražili. A evo, njih je vodila zvijezda, a mene Mislav. Evo, našli smo. Važno je da smo se našli. Blagdan Sveta Tri Kralja. Koja je poruka tih triju kraljeva nama u današnjici? Dakle, taj blagdan je blagdan Božjeg objavljenja. To je poruka. Bog se objavio ljudima, čovječanstvu. I nikom se on ne nameće, nego ga ljudi traže. Na razne načine. U svakom zvanju, u svim okolnostima, na svim dijelovima kugle zemaljske. I evo, vratimo se temi. I ovi mudraci izovu, ili kraljevi, tri kralja, jeli? Ili zvijezdoznanci, to su razni nazivi, su vidjeli neobičnu pojavu u svom zanimanju. Niko im od starijih nije pričao o takvoj zvijezdi i za njom su krenuli. Imali su, evo, jedan važan moment u čovjekovom životu, da je spreman dopustiti da bude iznenađen, da je spreman ući u neki rizik i tražiti. I postali su, ajmo reći, bogotražitelji. Tražeći u svome zvanju, u svojoj profesiji, rješenje te zagonetne zvijezde, našli su zvijezdu na svim zvijezdama, našli su stvoritelja svega. Evo, to je smisao tog blagdana. Njih trojica imaju svoje imena u puškoj predaji, Gašpar, Melchior i Baltazar. To je lijepo naš narod ukomponirao u božićnu pjesmu u sve vrijeme godišta, gdje im spominje imena, gdje spominje što nose i značenje tih darova, pa mogu to i citirati. Sveta tri kralja dare nose, zlato tamjan mirisavu mlast. Što znače ti darovi? Zašto baš ta tri dara? Da. Zlato. Zlato pripada kralju. Uh-huh. Tim, ne znajući to, oni su u Božjim rukama, bogokazatelji, jeli, da je on kralj. Zato kaže kralja velikog. Mirisava pomast, miris pomaz, djecu pomazujemo, ljude pomazujemo, jeli, kaže čovjeka. Uh-huh. I tamjen Bogu, Bogu. Tamjan Boga od vijeka. Dakle, zlato označava kralja, mira čovjeka, a tamjan Boga od vijeka. Evo, u pjesmi je to prekrasno. Tjetić dare, kad primi, milost kraljem udjeli, da bi Boga susreli, jeli, vidjeli. I tako dalje, jel? Prekrasna pjesma. Danas baš ne koristimo toliko puno ni tamjan, osim u crkvi, pa ni ostale darove. Koje darove mi trebamo donijeti gospodinu? Pa tako je, to je krasno pitanje. U istoj pjesmi veli da je njemu najljepši dar srca dar. Donijeti srce. Središte čovjekova života je srce. Ako čovjek pristupa, evo, njemu, tražeći Boga srcem, onda se događa čudesni susret. I samo tražitelji srcem mogu naći Boga. Ono što smo rekli, treba se odvažiti. Naravno, kad kažemo srce, onda kroz srce sve prolazi. Neko je lijepo rekao, kad dođeš pred Boga, neće te pitati što si radio, koji si posao radio, koliko si uspio,
u životu, nego ćete pitati to što si radio, pa makar i najmanje, sa koliko si srca to radio. Evo to je. Bog gleda tu u srce čovjekovo. Zato je jedan švicarski svećenik i rekao, govoreći o Bogu, rekao prekrasnu definiciju, Bog je srce, srce i samo srce. Da, ako to čovjek otkrije, onda će tu naći sebe, jeli? I uvijek, i kad pogriješi, i tako dalje. To je predivna stvarnost, jeli? Blago onom tko to otkrije. Rekli ste kako su sve ta tri kralja bili tražitelji, pa sjećamo se i onog citata iz Svetog pisma, kucajte i otvorit će vam se, tražite i naći ćete. Dakle, onaj koji traži Boga uvijek ga nalazi. Da, to je. Sasvim je točno. Evo, kroz povijest gledamo, ima ljudi koji odlaze, traže, recimo, znam čovjeka da ga sad ne imenujem, vrhunski znanstvenik, koji je nezadovoljan s tim malo što mi pročačkamo malo kroz vjeronauk do 8. razreda prije mira, pa i ranije još u ranijim razredima do krizme, poslije krizme mi smo sve svladali, znamo svu mudrost svijeta i prestaje se tražiti, prestaje se čitati, učiti i tako dalje. I naravno, mlad čovjek kad počne malo razmišljati, onda vidi nije zadovoljan, nije to. I onda počinju ljudi tražiti i odlaze na istok, probaju razne religioznosti, meditacije. I napokon opet istinski tražitelji vide, iskreni su prema sebi. I onda se susretnu, možda kao jedan od njih, sasvim slučajno na jednom trgu u Londonu, gdje jedan mladi čovjek, vjerujući da će Božja riječ nekoga zahvatiti, čita evanđelje i kaže taj znanstvenik, zastao sam malo, poslušao. Ta jedna rečenica me je dirnula u srce, da sam rekao, spoznao da se trebam vratiti doma. Vratio se u Zagreb, potražio je, ajmo spomenimo ime, našeg vrlog svećenika, doktora Tomislava Ivančića, pohađao je njegov seminar i otkrio poruku da se Boga traži u poniznosti srca, na koljenima. Gdje je sam rekao, ne dižem se kao i pokojni. To mislim, ne dižem se Bože dok mene blagosloviš, kao i Jakov iz Biblije. Evo, to bi bilo po prilici to traženje. Jeli? I ko traži, taj nalazi. Evo i danas imamo možda da dođemo do poruke i naših jaslica. Danas je problem što veliki broj ljudi uzimaju stvari tek tako, usput, na brzinu. Nije bitno, je li razumio, nije li. Samo da odradi, prođe. Tako da, zapravo, da otkrijem razlog zašto sam ja krenuo praviti ove jaslice sa posebnom porukom. Došao sam upravo do tog saznanja da ljudi ne čitaju. Ne, dugo im je, propovjed im je duga, vjeronauk im je dosadan. Nema savršenih ljudi. Treba dati svoj angažman. I ako čovjek koji sluša propovjed razmišlja kao Sveti Franjo, recimo, i kaže, ova je riječ meni upravljena. A ne ako uzmemo tu riječ kao da Isus, Bog, gađa nekoga i pogotovo koga i mi gađamo, jeli, onda nećeš naći ništa. Ako tu riječ uzmeš da je ona tebi upravljena, onda se stvari pomiču. I kad bi svako tako tražio, onda bi i našao. Vratimo se malo našim jaslicama. Poznatim Čilipski. Eto tako. I prije toga bile su blatske, jer sam ja to počeo u Blatu raditi, jeli, na Korčuli. Pa sam onda nastavio i ovamo. Konstatirao sam ovu površnost. Konstatirao sam da imamo Biblija, svi pomagala, televizija, radio, emisija, svega ljudi. Vrlo malo koriste taj dar Božji. Malo nas prate. Da. A koliko se ljudi trude oko toga da to prezentiraju, jel? Onda i rađe ljudi slušaju prazne, isprazne stvari itd. I onda sam se sjetio kako je bilo vrijeme kad nismo imali Biblija, nismo imali ovih pomagala.
Rijetki su mogli imati Bibliju u ruci, je li? Pa je duhom zahvaćena, sasvim samouvjerena crkva. I biskupi, i svećenici, i umjetnici dali su se oslikati Bibliju po crkvama, pa su nastale fresko slike, pa su nastali veoma vrijedni duborezi na vratima, pa su nastali kamenoklesarski radovi. Sve su to biblijski prizori. Ove godine je i Papa Franjo uputio prigodno apostolsko pismo koje govori upravo o jaslicama. Evo vidimo vaše poticaje za ove čilipske jaslice. Svake godine je, rekli ste, prigodna tema. Ove godine to je Vukovar. Kako i zašto? Da, samo još jedna rečenica da povežemo. Dakle, to se zove Biblija pauperum, ovo u srednjem vijeku. Biblija za siromahe. Danas nema siromaha u tom smislu, ali ima duhovni siromaha koji ne zna otvoriti knjigu. Malo šale, što je jedan župnik htio provjeriti, dočekali su ga reprezentativno za blagoslov obitelji, otvorili Bibliju, jeli, predstavljaju se kao ljudi koji čitaju Bibliju, jeli. Vjerojatno znadu da to župnik odgovara. Jeli. I kad su završili molitvu, sve, župnik je dobio dar u novcu i dok su oni malo skrenuli pogled, on je stavio taj novčani dar u tu Bibliju. I dogodine kad je došao, opet su ga dočekali s tom Biblijom otvorenom na stolu i on malo prolista i nađe svoj novac od prošle godine. Poruka je očita. Je li? Sve je jasno. Reklama, reklamno kršćanstvo. Je li? Dakle, danas ljudi ne čitaju. I kako ćeš ga zainteresirati? To je novi način, za mene, novi način navještanja. Ne jedini. Daj to tajstvo koje je svima drago, pa i nevjernicima, o tajstvo Božića. Predstavi ga na jedan, ajmo reći, intrigantan način. Da način koji dira, koji upućuje na razmišljanje. Kao prošle godine, Pelješki most. Šta most? Za površne gada to je politika neka, jel? A za ljude koji znadu gledati, koji znadu ono što kaže inteligentan čovjek, dolazi od latinske reči intus legere, čitati ispod. Otkriće onda tajnu da je najveća ruševina se dogodila po praroditeljskom grijehu između neba i zemlje. Da je prvi most, najduži most izgrađen Isusovim rođenjem. To je most, jeli? I onda svaki koji gradi i na ovim prostorima geografski most ili pružena ruka, pomirenje, jest most. Mi smo na kraju mosta, na Pelješcu, stavili smo Betlehem. Drugim riječima, na kraju pružene ruke, tu je Betlehem, tu se rađa Bog, gdje se rađa ljubav. Evo, to je poruka, recimo, prošlogodišnjih svih drugih jaslica. Na sličan način. Ove imaju Vukovar. Vukovar je u žiži problema. Svi koji iskreno, pošteno razmišljaju o domovini, moraju uzeti k srcu problem Vukovara. Mora im biti nešto pri srcu. Koliko su žrtvu podnijeli ti ljudi? Što se sve dogodilo? I naravno, neću biti možda pretjeran ako kažem, možda skoro još gore što se događa danas. Vidiš, mi svugdje imate sredstva, ne rješavaju se pitanje. Hajde, ono u ratu pucalo se, ubijalo se, pa nekako možeš, zaluđeni ljudi, oprostite na izrazu, pa se dogodilo to. A sada, u miru, postoje sva sredstva, ljudi ne rješavaju. Naprosto, kao da nije važan taj mali čovjek, kao da nije važna ona majka koja je izgubila sinove, muža, braću. Nije važna ona žena koja je ponižena, silovana, da i sada ti silovatelji gledaju u oči i smiju joj se. Jel? To je strašno. Jel? I to prekrasno znanje vukovarskih spomenika pobuđuje možda, evo, baš jedno depresivno stanje, jel? Gledajući onaj tamno-zeleni križ, ogromni križ, gledajući ono mnoštvo križeva. Sve to stvara jednu situaciju kao da je gotovo zapečačeno. Nema rješenja. Dolaskom jaslica u taj križ, u vukovarsku stvarnost, dajemo poruku, nije sve gotovo. Gdje god dođe Bog, gdje god dođe Božić, dolazi svjetlo, dolazi i rješenje. Pa ljudi
ne poučeni u vjeri, ne, ljudi koji ne razmišljaju, kažu pa što, kako dijete na groblje tamo, pa nekako ne spada to. Ne spada jer ti ne razumiješ tajstvo rođenja Božjeg. Stoji zapisano u vjerovanju, Bog posla sina svoga radi nas, u vjerovanju mislim da je to, radi nas i našega spasenja. Dakle, on dolazi za to. On dolazi u križnu situaciju. I evo odmah, čim se rodio, i prorečeno je to. Dakle, čim se rodi dijete, ti ćeš vremat da ga ugrizeš, ali on će ti satrati glavu. Pobjeda Isusova u konačnici. To je poruka i Vukovara. I dakle, Isus je odmah ugrožen. Herod ga vreba ubiti, koristi sve moguće znanje, i Božju riječ, i pismoznance, i zvezdoznance. Sve koristi da bi očuvao sebe. Zamislite koja je umišljenost. Za 20-30 godina, neće valjda prije postati kralj, taj novorođeni, jeli? On se boji za tih 30 godina sljedeći, jeli? I ide poubijat. Kad je prevaren, onda nema mjere. Onda se zločin širi. Poubijaše svu djecu u okolici Betlema i u Betlemu od 2 godine pa naniže, jeli? To je strava, jeli? Evo, ovaj uradak daj poruku. Ima nade. Božja je zadnja. Bog se ne žuri, ali ima rješenje. I doći će. I doći će svjetli dan i za Vukovar i za cijelu Hrvatsku. Uz ovu prevažnu poruku, vi ujedno skupljate i priloge za vukovarsku djecu. Pa ovako smo, htjeli smo biti pošteni. Ako smo posudili ideju od Vukovara, moramo ju vratiti. Nešto, jel? Pa najbolji način je, ako slavimo dijete Isusa, da se sjetimo i djece Vukovara. Poznam, imam kontakte sa nekoliko obitelji. Samo primjer, jedna obitelj, jedna majka je samohrana majka, 7 djece. Treba to nahraniti, treba to podići, treba to školovati. Nije lako. Da. I zato sam, trajno sam u kontaktu s tom obitelji. I odlučio sam, predložio mojim suradnicima, oni su se oduševili i prihvatili smo to, stavili smo i skrećemo pažnju. I ovim putem svima posjetiteljima, ima dosta ljudi koji dolaze vidjeti jaslice, da ostave svoj dar. Evo, mislim da ide veoma lijepo i bez ikakva poticaja drugog, sva dječica koja idu u blagoslov obitelji kuća, spontano sami, bez pitu sa roditelja, jeste li im vi govorili, nismo, ništa. Sami reagiraju, mi ćemo ovo što dobijemo, jer običaj da dadu djeci prinos mali, mi ćemo ovo dati za djecu Vukovara. Dakle, Bog djeluje na razne načine. Osim ove tradicije jaslica koja je već, čini mi se, dosta dobro poznata u našem kraju, ne samo u Konavlima nego i šire, to znamo i mi iz grada, važna je i lijepa tradicija vodokršta u Čilipima. Kako to izgleda? Pa ovako, tko živi, tko je rođen ovdje, tko živi u ovom kraju, kao ja, nisam tu rođen, ali sam zvolio taj kamen, to je nešto posebno, jeli? I zaista, gdje god čovjek može taj kamen staviti, dati mu mjesto, treba mu dati mjesto, jel? Tako, evo, i danas, pogledajte, neka mi ne zamjere, u gradu i okolo, dođu ljudi, kako kažu, zakrštava vodu, blagoslivlja se voda. Pa kad vidite tamo plastični onaj žetak u ovom kamenu, pa je li problem naručiti, ako nemamo stari, naručiti jednu kamenicu, imate za tu prigodu. Pa ako ćete veliku, da bude velika, ima velike župe, velike potrebe, ima točkove. Mi smo uzeli jednu od naših starih kamenica i stavili smo točkove i dali joj dvostruku vrijednost. Kad je... A Čilipska je i velika i jako stara. Da, točno. I pokretna. Dakle, nastavili smo točkove. I kad nije u funkciji, a u funkciji je 2 puta za veliku setemanu, subotu, blagoslovode, i za bogojavljenje. A kad završi, onda je sklanjamo u prostor gdje imamo vjerski tisak. I stavljamo na nju jedan poklopac, drveni poklopac, i tu se daje tisak. Dakle, poruka u svakom slučaju ona stalno koristi za, kao kamenica za svetu vodu i kao stol za tisak, vjersku poruku. Zašto u ovo vrijeme uzimamo blagoslovljenu vodu? Koja je njezina poruka?
Pa, voda je znak života. Voda je znak čišćenja. Života, bez vode nema života. Omjer u čovjeku poznat je. Jel? I naravno, crkva koristi sve ove znakove. Nevidljive stvari dočarava putem vidljivih stvari. Sakramenti su zapravo vidljivi znakovi nevidljive milosti. U krštenju je voda također prisutna, dominantno, ali ne voda, pa i sveta voda. Ne čisti ona dušu djeteta, nego Duh Sveti to čini. Ne daje voda, iako je fizički potrebna voda, a Duh Sveti daje život. On je životvorac i tako je ime životvorac. Dakle, pranje, pere ona tijelo, ali tko to pere dušu? Duh Sveti. Pa onda sedmoduge sakrament, nećemo sad razglabati duže, jeli? I u sakramentu ispovjedi. Ko to čini? Duh Sveti. I dalje ne nabrajamo sve sakramente. Lijepe su konavoske tradicije, ali one doista tamo i žive. Tako se čini nama sa strane. Pa da, ljudi drže do tog i zadatak je nas svećenika da tu tradiciju oživimo, da joj otkrijemo smisao. Tek tada ona ima budućnost, jel? Inače, postoji folklor, o čemu često govori naš biskup, vjerojatno i svi svećenici. Ali folklorna vjera ne spašava. Samo živa, osobna vjera. Ne kolektivna, nego živa vjera, osobna vjera. I sad je, evo, tu zadatak svi u nas, prvo u sebi to, tu stvarnost oživiti, a onda prenijeti je i drugima, jel? Uz blagoslov vode, o kojem smo nešto rekli, ovo je vrijeme i blagoslova obitelji, imate pune ruke posla. Da. Ovih dana. Da, to je točno. Svećenici koji imaju malo veće župe, a koji hoće slijediti onaj poticaj, da je to važan za veliku većinu svećenika i vjernika, to je možda jedini susret u godini s nekim obiteljima. I oni koji ne dolaze u crkvu, a hoće blagoslov, evo, to je prilika da se s njima svećenik susretne, jel? I sad, budući mi uvijek od predivnih stvari napravimo neku formu, neko zarobljavanje. Evo, taj predivni blagoslov i susret obitelji sa svećenikom, mi napravimo od toga, stavimo, recimo, nekoliko ulica treba danas biti blagoslovljeno, ili anomalije, bio sam na župi, gdje je običaj stari držen, to je svetinja, da blagoslov cijele župe bude na badnji dan. Jel? Zamislite, da. Sad na badnji dan blagoslovljeno župe, ili u jednoj drugoj župi, u pet ujutru počinje blagoslov i drže tu tradiciju. Nema, ja poznam, bio sam blizu te župe, jel? I onda pauza je, to, jer je zapovjedni blagdan taj, kad oni imaju blagoslov da se ne prepoznaju. I onda odmah iza toga svećenik, ja ne znam bi li stigao on i objedovati što god, da završi. I onda ispadne to odrađeno. Odrađeno, samo mora se običaj poštivati. A onda ovaj jedan svećenik malo se pomaknuo, pa kaže, a onda bi ostavili djecu svoju da spavaju. Jel? Kaže, ne dolazim ako se svi ne ustajete i svi ne budete na tom blagoslovu. U 5 sati ujutru. Kad sam ja, ustanete svi. I tako treba tu. Negdje možda i mi griješimo svećenici, puštamo to na lakši način, jel? Ne ispravljati, jer ljudi ne vole da ih se ispravlja. Ali iskreni ljudi će prepoznati zašto to ispravljaš. Ispravljaš na dobro. Na koncu ti si pastir tu, ti si učitelj tu, ti si otac u toj župi i to je tvoja uloga. Ma, naravno, djeca ne vole svoje roditelje na takav način, baš jer ih ispravljaju. A neko mora, biljka poznata, mora imati kolac, oslonac uz koji se veže dok ne odraste sama. Da se vratimo još malo na vaše
posebne jaslice koje su, evo, podsjećam, uz temu Vukovara ove godine. Jako su dobre reakcije ljudi. Ljudi koji prolaze kroz Konavle, zastaju ih pogledati, posjetiti. Otkako ste krenuli s tim tematskim jaslicama, je li vas takav veliki interes, kažu mi vaši suradnici, je li vas iznenadio? Jeste li očekivali da će ljudi baš toliko hrliti u Čilipsku crkvu? Pa, znate što, to je zasluga, treba dati priznanje vama, medijima. Da, uvijek vas se i napada, ima, ne kažem vas, nego sve, ima puno razloga za napadanje, ali ima puno razloga i za pohvale. Evo, važno je naći tu taj balans, jeli? Dakle, mi smo to radili, to je interesantno za naše ljude, oni su to zapazili, ali da je se to proširilo dalje na grad, još šire od druge strane, ljudi, zna, po 3-4 tisuće ljudi proći, pogledati to, jel? Zasluga je dakle medija, jer su oni to pokazali, vi ste snimili to, jeli? I evo, to je, a onda pomalo se i ljudi uče, odgajaju se. Ne znaju ljudi na koncertu kad će pljeskati, jeli? Aplaudirati, jeli? Moraju se odgojiti malo. Ne znaju da se iza lijepe naše ne plješće. Tako, treba i odgojiti i tako dalje. Jer mi smo tu i pomalo, mislim da su i moji ljudi to zaista razumjeli tu poruku. I sad, kroz godinu se pita, a koja je tema sljedeće godine? Jel imate temu već za dogodine? Ne, neću vam kazati. E, dobro, ali ima tema. Ima. Dobro, to ćemo čekati do dogodine. Ma to kad razmišlja, kad živi čovjek za to, to samo po sebi dođe. Jel? Iako svećenik razmišlja o propovijedi, jel? O onoj riječi koju ima navijestiti danas i sutra. Samo, napravo, Bog nadahnjuje. Ne brinite se, ne samo pred ljudskim sudovima, nego uopće, kad govori Isus, kad budete trebali, kad vas budu vodili pred sudove i tako dalje, ne brinite se što ćete reći. Ili kako ćete govoriti. Daće vam se onaj čas što ćete govoriti. Ne znači ne spremaj se za propovijed ili togo, nego razmišljaj o tome. I duh će progovoriti. Kad ti iskreno tražiš, otvaraš svoje srce Bogu, Bog će nadahnuti čovjeka. I naravno uvijek, ja kad molim, očisti Gospodine srce moje i usne moje, da mogu dostojno navijestiti ovaj svijet u blagu vijest prije evanđelja, onda nekad u sebi, a nekada i naglas rečem, Gospodine, očisti srca ovih vjernika, otvori srca ovih vjernika da mogu čuti i prihvatiti tvoju svetu blagu vijest. To je obostrano, jel? Evo, tako to po prilici ide, jel? Želimo vam još godine Božjeg nadahnuća za Čilipske jaslice, ali i sve drugo što radite. Ja sam silno zahvalan što ste usred blagoslova obitelji i puno obaveza iz Čilipa došli u grad da biste danas bili s nama i s našim gledateljima. Puno vam hvala. Hvala lijepa. Ja bi samo još jedan moment iz jaslica istaknuo. Da pa će. Pa ćete vi vidjeti da li vam to odgovara u koncepciji emisije. Naime, vodotoranj. Uh-huh. Moji suradnici koji su to radili, tako su to. Uživjeli se u tu stvarnost. Naime, baš je lijepo vodotoranj napravljen. Tako da se vide one potporni nosači tornja. Uh-huh. Su od betona, armiranog betona napravljeni. Oni su gađani, odbijali su se komadi betona, ali je ostala žica, armatura. Pa po cijelome tornju, jeli. Poruka je sljedeća. Za mene je to, ne samo to što se dogodilo u Vukovaru pred toliko godina. Za mene je to slika hrvatske povijesti. Tako smo kroz svu povijest šibani, udarani, ranjavani. Ali imamo sreću, to je dar Božji, da smo armirani. A to je vjera. To je ta najjača armatura koju ne može niko slomiti, niko srušiti. I zato se uz takve silne navale s raznih strana u raznim stoljećima na hrvatski narod ipak održao. Jer je nas građana sigurno što evanđelje govori o tome. Jel? Tako da, onda i s pravom, gledajte, samo još jednu poruku tog tornja,
Svaki dan su agresori rušili zastavu, nisi mogli podnijeti zastavu na vodotornju. Ali hrabri momci, ljudi Vukovara su htjeli kazati mi smo tu, ne možete nas pokoriti. I preko noći su ponovo stavljali novu zastavu i rušila se i stavljalo se i napokon evo je stoji sad. I u Jaslicama i u Vukovaru. Ne salomiva, ne srušiva. Da, to je, mi smo tu, što kaže se, na vek. Ovo su prekrasne poruke za završiti emisiju. Još jednom od srca hvala. Zahvaljujem ja vama. I evo, sad drugi put neću morati raš sad. Tako je, doći, kao tri kralja. Hvala puno. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili uz nas. Ostanite i dalje uz program Libertas Televizije.